U 8:15 ujutro 6. kolovoza 1945. nebo nad Hirošimom bilo je vedro. U gradu se nastavljala rutina stanovništva iscrpljenog ratom. Radnici koji su hodali prema tvornicama i uredima, studenti u zadacima mobilizacije, obitelji koje su se brinule o najnužnijem u okruženju racionalizacije i povremenih zračnih uzbuna. Nitko nije slutio da će u nekoliko sekundi taj dan ostati obilježen kao povijesni lom. Na velikoj visini američki bombarder B-29 približio se s preciznim ciljem. Zrakoplov, poznat kao Enola Gay, nosio je vrstu tereta koji je do tada postojao samo u izračunima, laboratorijima i testovima. Uransku bombu nadimka Little Boy. Bomba je ispuštena i padala je desecima sekundi dok nije detonirala na otprilike 600 metara iznad gradskog središta. U toj točki eksplozija je oslobodila energiju ekvivalentnu otprilike 15.000 tona TNT-a. Ono što je uslijedilo nije bio samo prasak. Bio je to fizički fenomen koji je kombinirao svjetlosni bljesak, toplinsko zračenje i razorni val tlaka. Svjetlost je bila toliko intenzivna da su, čak i na udaljenosti od nekoliko kilometara, mnogi ljudi privremeno oslijepili. U području najbližem epicentru toplina je dosegla vrijednosti blizu 4000 stupnjeva Celzija. Tamo su ljudska tijela isparila ili trenutno karbonizirana, a cijele zgrade su se raspale u djeliću sekunde. Na kamenim i cementnim površinama ostali su tragovi ljudskog oblika. Fiksne sjene na mjestima gdje je tijelo na trenutak blokiralo toplinsko zračenje prije nego što je nestalo. Udarni val putovao je brzinama većim od 1000 km/h, komprimirajući i istiskujući zrak silom koja je rušila strukture i mrvila prozore. Krovovi su odlijetali, zidovi su se urušavali, a električni stupovi su se savijali kao da su izgubili krutost. U nekoliko trenutaka veliki dijelovi grada pretvoreni su u ruševine i žarišta požara. Tisuće ljudi bačene su o zidove, vozila ili krhotine. Mnogi su pretrpjeli višestruke prijelome i duboke posjekotine od fragmenata stakla i gradskih gelendera. Mehaničkom uništenju pridodan je toplinski učinak. Odjeća se zapalila, drvo je planulo kao trud, a tamo gdje je još bilo zapaljivih materijala, vatra se počela množiti. Manje od 3 dana kasnije, 9. kolovoza 1945. lučki grad Nagasaki suočio se sa sličnom tragedijom. Tamo je upotrijebljen Fat Man, bomba s plutonijskom jezgrom s procijenjenom snagom od oko 21.000 tona TNT-a. Planinska geografija i zatvorene doline djelomično su ograničile ravnomjerno širenje vala, ali nisu spriječile pustošenje. Čitave četvrti su izbrisane, požari su se proširili padinama, a tisuće ljudi su poginule ili ozlijeđene u nekoliko minuta. U okrugu Urakami uništenje je bilo posebno teško, a prekid cesta, komunikacija i osnovnih usluga izolirao je cijela područja upravo kada je pristup pomoći bio najpotrebniji. U oba grada tišina nakon eksplozije imala je težinu koju je teško opisati. To nije bio mir. Bila je to čudna praznina, prekidana kricima, pucketanjem požara i kasnim urušavanjem oslabljenih zgrada. Oni koji su preživjeli blizu detonacije izašli su s opsežnim opekotinama. Mnogima je koža bila oguljena, visjela je u trakama, a oči su im bile upaljene od bljeska i prašine. Drugi su u šoku hodali bez cilja, goli ili polugoli s odjećom pretvorenom u pougljenjene krpe. Zbunjenost je bila potpuna. U prvom trenutku nije postojao zajednički jezik kojim bi se objasnilo što se dogodilo. Mnogi su vjerovali da je pala bomba ogromno veća od prethodnih. Rijetki su zamišljali da opasnost traje i dalje u zraku i na tlu. Početna toplina zapalila je stotine istodobnih požara. U Hirošimi su se ta žarišta na kraju spojila u vatrenu oluju. Zrak koji se dizao hranio je struje koje su usisavale kisik, pojačavajući plamen i gušeći one koji su bili zarobljeni u ruševinama ili u improviziranim skloništima. Zrak je postao nemoguć za disanje zbog dima, prašine i sitnih čestica.
Osim toga, postojalo je ionizirajuće zračenje i radioaktivni materijal, koji se nije vidio, nije mirisao i nije se u potpunosti razumio u tim prvim satima. U Nagasakiju je kombinacija uništenja i topografije stvorila zone u kojima je vatra harala silovito, dok su druga područja ostala relativno manje pogođena, stvarajući kartu kontrasta koja nije ublažila ljudsku tragediju. Krajolik koji se pojavio nakon prolaska vatrene kugle i udarnog vala izgledao je kao teritorij bez grada. Pougljenjeno drveće koje stoji poput kostura, rijeke s tijelima koja su nosili oni koji su tražili vodu ili pokušavali pobjeći od topline, mrtve životinje među dimećim ostacima kuća. Infrastruktura je bila uništena, srušeni mostovi, iskrivljene željezničke pruge, puknute cijevi, postaje koje ne rade, prekinuti električni vodovi. U trenutku je gradski život prestao postojati kao sustav. Početne brojke mrtvih bile su nepotpune jer su nedostajali registri, jer su mnoge žrtve bile spaljene i jer je kaos spriječio pouzdano brojanje. Procjenjuje se da je u Hirošimi odmah umrlo između 70.000 i 80.000 ljudi, a u Nagasakiju između 35.000 i 40.000. No te brojke ne obuhvaćaju kasniju patnju ni stvarne razmjere ljudske štete. Bolnice, većinom uništene ili teško oštećene, kolabirale su gotovo odmah. Liječnici i medicinske sestre, također ranjeni, radili su neumorno s minimalnim resursima. Nedostajalo je anestetika, antibiotika, čiste vode, zavoja, a mnoge dvorane pretvorene su u ruševine. U improviziranim područjima skrb i hitnost je bila prioritet uz nemoguće odluke. Oni koji su mogli hodati tražili su pomoć u školama, hramovima ili zgradama koje su još uvijek stajale. Mnogi su umrli satima ili danima kasnije, ne samo zbog trauma i opekotina, već i zbog infekcija, dehidracije i nedostatka osnovne skrbi. Osim toga, počela se pojavljivati uznemirujuća slika. Ljudi koji su se činili lakše ranjenima, brzo su se pogoršavali, s vrućicom, povraćanjem, proljevom, krvarenjem i gubitkom kose, što su znakovi onoga što će se kasnije identificirati kao akutna radijacijska bolest. Nekoliko sati kasnije, crna kiša pala je na područja oba grada, oborina puna čađe, prašine i materijala podignutog eksplozijom i požarima. Prljala je kožu i odjeću, te se skupljala u lokvama. Mnogi preživjeli, očajni od žeđi, pili su tu vodu ne znajući da može sadržavati opasno zagađenje. Neizvjesnost se proširila i među lokalnim i nacionalnim vlastima. Trebalo je vremena da se shvati da to nije bilo konvencionalno bombardiranje. Izvještaji su se podudarali o jedinstvenom bljesku, trenutnoj toplini i potpunom uništenju. Tek s prolaskom sati i dana, te s informacijama koje su dolazile iz Sjedinjenih Država, učvrstila se spoznaja da je novo oružje promijenilo tijek rata i granicu zamislivog. Na tlu su neki zidni i ručni satovi koji su izdržali udar ostali zaustavljeni, zamrznuvši točno vrijeme u kojem je normalnost završila. Te nepomične kazaljke nisu objašnjavale zašto ni kako, ali su fiksirale činjenicu. Vrijeme je za 1000 ljudi stalo u 8:15, a za druge 9. kolovoza, u trenutku koji Japan više nije mogao poništiti. Prvi mjeseci nakon udara Fatmana i Little Boya. U tjednima koji su uslijedili nakon eksplozija, Hirošima i Nagasaki prestali su biti živi gradovi i postali prostrana polja ruševina i smrti. Dimu od požara trebale su majke da se potpuno raziđe, a kada se to dogodilo, otkrio je neprepoznatljivu geografiju. Ulice koje su bile središta trgovine i društvenog života pretvorile su se u hodnike krhotina, kojima su prolazile ljudske figure polako hodajući, tražeći nestale članove obitelji ili bilo kakav znak onoga što je nekada bio njihov dom. Broj mrtvih neprestano je rastao. Mnogi od ranjenika koji su preživjeli udarni val i nesnosnu toplinu počeli su podlegati unutarnjim ozljedama, opekotinama i krvarenjima. Rane izložene prljavštini i nedostatku higijene brzo su se inficirale. U kontekstu bez dovoljno pitke vode, bez lijekova i bez operativnog zdravstvenog sustava,
Svaki rez ili opekotina postajali su smrtna presuda. Liječnici su improvizirali zavoje od tkanina spašenih iz ruševina, pokušavajući klasificirati pacijente, tko se može spasiti, a tko ne. Okrutnost te odluke zauvijek je obilježila sjećanje onih koji su je morali donijeti. Nakon nekoliko dana počeli su se pojavljivati simptomi koji su zbunili čak i najiskusnije liječnike. Osobe koje su se činile neozlijeđenima počele su iznenada oboljevati. Visoka temperatura, povraćanje, proljev, gubitak kose i ljubičaste mrlje na koži. Tijela su slabila alarmantnom brzinom i u roku od nekoliko dana umirali bi. Ono što nitko u tom trenutku nije u potpunosti razumio bilo je da su postali žrtve ionizirajućeg zračenja oslobođenog detonacijom. Bomba je ranila čak i one koji nisu pokazivali vidljive rane. Crna kiša, koja je pala nekoliko sati nakon eksplozija, ostavila je trag u organizmu onih koji su je apsorbirali ili pili. Mnogi su je primili kao trenutačni blagoslov za ublažavanje žeđi i čišćenje čađe s lica, ne znajući da nosi smrtonosne čestice. Simptomi su se množili: upala desni, unutarnja krvarenja, gubitak svijesti. Obitelji su gledale kako njihovi voljeni propadaju, ne mogavši ništa učiniti, zarobljeni u tihom čekanju kraja. U tjednima koji su uslijedili, gradovi su postali improvizirani kampovi za raseljene osobe. Oni koji su izgubili svoje domove kampirali su pod ceradama, improviziranim drvenim krovovima ili izravno na otvorenom, izloženi vremenskim nepogodama. Japansko ljeto donosilo je nepodnošljivu vlažnu toplinu danju i noći pune komaraca i štetočina koje su se razmnožavale usred raspadanja. Leševi koji nisu mogli biti kremirani raspadali su se na ulicama, obalama i dvorištima, postajući žarišta bolesti. Prehrana je bila oskudna. Rižina polja u okolici bila su kontaminirana ili uništena, a zalihe žitarica bile su nedovoljne. Preživjeli su ovisili o minimalnim obrocima koje su dijelile vlasti, dok su neki riskirali živote ulazeći u zone bliže epicentru kako bi tražili posuđe, hranu ili bilo koji koristan predmet. Ono što bi pronašli često je bilo spaljeno, rastopljeno ili prekriveno radioaktivnom prašinom. Na psihološkom planu utjecaj je bio dubok kao i na fizičkom. Preživjeli koji još nisu u potpunosti razumjeli kakvo je oružje sravnilo njihov grad, živjeli su u stalnom strahu. Svaki dan donosio je vijesti o novim iznenadnim smrtima, o simptomima koji su se pojavljivali kod naizgled zdravih ljudi, o djeci koja su prestajala hodati ili govoriti bez objašnjenja. Trauma trenutka eksplozije miješala se s tjeskobom zbog neznanja jesu li oni sami ili njihovi voljeni osuđeni na propast. Akcije spašavanja koje su u prvim danima bile kaotične, ubrzo su se pretvorile u napore izvlačenja leševa i čišćenja krhotina. Vojnici, vatrogasci i volonteri radili su bez ikakve zaštite, izlažući se zračenju, a da to nisu znali. Ponekad je psihološki teret zadatka bio nepodnošljiv, podizati dimeće grede i ispod njih pronalaziti neprepoznatljive osobe. Nije bilo rijetko da oni koji su pomagali u tim poslovima obole nakon nekoliko tjedana. U Hirošimi spasilački timovi suočavali su se s gotovo ravnim krajolikom pustoši. Udarni val sravnio je do 13 četvornih kilometara grada. U Nagasakiju je uništenje bilo koncentrirano u dolini Urakami, ali razmjeri patnje nisu bili manji. Tamo su brda i reljef zarobili toplinu i dim, umnožavajući učinak požara. Crkve, tvornice i radničke četvrti pretvorene su u pocrnjele ruševine. Kako se kolovoz pretvarao u rujan, a zatim u listopad, počeli su stizati medicinski i znanstveni timovi kako bi istražili što se dogodilo. Neki su bili Japanci. Druge su poslale Sjedinjene Države kao dio okupacije. Uzimali su uzorke, fotografirali ostatke, mjerili razinu zračenja. No ta aktivnost nije značila izravnu pomoć ranjenima. Prioritet je bio razumijevanje novog oružja, a ne pomoć žrtvama. Za preživjele je ta službena ravnodušnost bila još jedna rana, duboka i nevidljiva. Dolazak jeseni nije donio olakšanje.
Kiše, iako manje kontaminirane od prve crne kiše, pogoršale su uvjete onima koji su živjeli na otvorenom. Respiratorne bolesti pridružile su se gastrointestinalnim problemima i posljedicama opekotina. Djeca, posebno ranjiva, počela su umirati u velikom broju kao žrtve pothranjenosti i infekcija. U prvim mjesecima postalo je očito da se posljedice bombardiranja ne ograničavaju samo na trenutak eksplozije. Ničija zemlja, desolatan krajolik Hirošime i Nagasakija. Eksplozija atomskih bombi u Hirošimi i Nagasakiju izazvala je urbanu devastaciju bez presedana u povijesti. U Hirošimi je bomba Little Boy detonirala na oko 600 metara iznad centra grada, oslobađajući energiju ekvivalentnu 15 kilotona TNT-a. Epicentar se nalazio u gusto naseljenom području, gdje se mreža ulica i četvrti sastojala uglavnom od drvenih i papirnatih kuća, svojstvenih tradicionalnoj japanskoj arhitekturi. Udarni val, praćen ekstremnom toplinom, izazvao je gotovo trenutačno spaljivanje tih struktura, koje su izgorjele poput baklji u nekoliko sekundi. Kasniji izračuni otkrili su da je više od 70% građevina uništeno ili postalo neupotrebljivo, a ostatak je pretrpio teška oštećenja. Urbana geografija Hirošime pretvorena je u ravan teren prekriven ruševinama. Iskrivljene tramvajske pruge, pali električni stupovi i djelomično srušeni mostovi bili su metalni svjedoci razmjera katastrofe. Samo je nekoliko struktura, uglavnom od armiranog betona, izdržalo udarni val dovoljno da ostanu stajati, iako teško oštećene. Najemblematičniji primjer je zgrada prefekture za promicanje industrije, koja je svedena na svoj željezni kostur i kalciniranu metalnu kupolu. Danas poznata kao kupola Genbaku ili A-Bomb Dome, postala je simbol katastrofe i borbe protiv širenja nuklearnog oružja. Ostale zgrade koje su preživjele u Hirošimi bile su knjižnica Gospodarske komore, banka Hirošime i bolnica Crvenog križa, svaka s pričama o liječnicima i civilima koji su izdržali prve trenutke kako bi pomogli ranjenicima, unatoč tome što su unutarnje strukture bile napuknute i pocrnjele. Grad je bio u ruševinama. Približno 69% zgrada u Hirošimi bilo je uništeno. Zanimljivo je da su neke betonske zgrade u Hirošimi bile izgrađene s velikom otpornošću zbog stalnog rizika od potresa u Japanu, te iako njihov okvir nije kolabirao čak ni u neposrednoj blizini epicentra, zidovi su pokazali teška unutarnja oštećenja uzrokovana silaznim pritiskom eksplozije. Budući da je bomba detonirala u zraku, eksplozija je bila usmjerena više prema dolje nego prema stranama, zbog čega je zgrada poznata kao kupola Genbaku ili, nakon eksplozije, preimenovana u kupola atomske bombe, uspjela ostati stajati unatoč tome što se nalazila na samo 150 metara od nulte točke. U Nagasakiju je bomba Fat Man eksplodirala na većoj nadmorskoj visini i snagom ekvivalentnom 21 kilotoni TNT-a. Dolina u kojoj se nalazio grad uzrokovala je da se udarni val kanalizira drugačije, koncentrirajući uništenje na četvrt Urakami i okolna područja. Drvene konstrukcije pretvorene su u pepeo, dok su se betonske zgrade najbliže hipocentru djelomično srušile. Međutim, katedrala Urakami, jedna od najvećih katoličkih crkvi u Aziji, iako gotovo potpuno sravnjena, ostavila je stajati dio svog zvonika i neke zidove, postavši materijalni ostatak tragedije. Preživjeli su i zatvor Urakami te neka lučka skladišta, čija ih je strukturalna čvrstoća zaštitila od potpunog urušavanja. Inženjeri i znanstvenici koji su proučavali oba grada nakon japanske kapitulacije usredotočili su se na analizu razloga zašto su neke zgrade ostale stajati. Otkrili su da je visina detonacije bila ključna. Budući da se dogodila u zraku, pritisak vala se raspršio, iako je intenzitet bio dovoljan da sravni većinu laganih struktura. Kvaliteta betona, debljina zidova i točna udaljenost od hipocentra odredili su vjerojatnost preživljavanja. Paradoksalno,
Neke zgrade koje su ostale stajati postale su improvizirana skloništa za preživjele u danima koji su uslijedili, iako je unutarnja radijacija izloženih zidova predstavljala nevidljivu opasnost. Genetske mutacije uzrokovane zračenjem i crna kiša nakon bombardiranja. U mjesecima nakon eksplozija, kada su vidljive rane kod nekih preživjelih počele zacjeljivati, pojavio se tihi i uporni neprijatelj koji se nije mogao vidjeti ni osjetiti dok nije bilo prekasno. Zračenje koje su oslobodili Little Boy i Fat Man nije nestalo s dimom požara niti s jesenskim kišama. Ostalo je latentno u zemlji, u vodi i, nadasve, u ljudskim tijelima koja su apsorbirala njegovu nevidljivu energiju. Ionizirajuće zračenje izravno je oštetilo stanice, kidajući lance DNK ili stvarajući mutacije unutarnjim kemijskim reakcijama. Ovaj proces, neprimjetan u trenutku, pokrenuo je ciklus biološkog uništenja koji će trajati desetljećima. Liječnici, još uvijek bez iskustva s ovom vrstom ozljeda, suočili su se sa zbunjujućim simptomima: progresivnim gubitkom kose, teškom anemijom, ekstremnom krhkošću kože, spontanim krvarenjem iz nosa i stalnom temperaturom bez očitog uzroka. Ono što se isprva činilo kao prolazna bolest, ubrzo se pokazalo kao dugoročna osuda. Neki od preživjelih, posebno oni koji su bili nekoliko kilometara od epicentra, nisu pokazivali trenutne znakove oštećenja. Vjerovali su da su izbjegli najgoru sudbinu, ali unutarnje zračenje, apsorbirano udisanjem ili gutanjem, radilo je polako, ali neumoljivo. Godinama kasnije počeli su razvijati rak štitnjače, leukemiju i solidne tumore u vitalnim organima. Učestalost tih bolesti daleko je nadmašivala uobičajene stope u ostatku zemlje, čime je postalo jasno da je genetsko oštećenje nepovratno. Jedan od najrazornijih učinaka bila je leukemija, koja se počela pojavljivati s alarmantnom redovitošću između 1947. i 1948. godine, posebno kod djece i adolescenata koji su preživjeli eksploziju. Imunološki sustav, oslabljen uništavanjem koštane srži, nije mogao proizvesti bijela krvna zrnca u dovoljnoj količini za borbu protiv uobičajenih infekcija. Mnoga djeca umirala su od prehlada koje bi u normalnim okolnostima bile bezopasne. Stopa smrtnosti dojenčadi naglo je porasla, a obitelji koje su izgubile nekoliko članova tijekom bombardiranja vidjele su kako im ih bolest oduzima godinama kasnije. Zračenje nije pogodilo samo one koji su bili prisutni na dan napada. Trudnice koje su preživjele počele su rađati bebe s urođenim malformacijama, mikrocefalijom, deformacijama kostiju, zastojem u fizičkom i mentalnom razvoju. Neki su rođeni sa srčanim problemima ili s nepotpuno formiranim unutarnjim organima. Drugi nisu preživjeli više od nekoliko sati izvan majčine utrobe. Japanska znanost tog vremena, ograničena nedostatkom resursa i cenzurom nametnutom tijekom okupacije, nije mogla dokumentirati sve slučajeve, ali obrazac je bio neporeciv. Genetsko oštećenje prenosilo se i na kasnije generacije. Iako nisu sva djeca hibakuša rođena s vidljivim problemima, studije provedene desetljećima kasnije potvrdile su povećanje učestalosti određenih nasljednih mutacija. Te su promjene u mnogim slučajevima ostajale latentne, ali su se mogle manifestirati u obliku kroničnih bolesti ili predispozicije za rak kod potomstva. Koža, organ izravno izložen toplinskoj i radioaktivnoj energiji, pretrpjela je posljedice koje su trajale cijeli život. Mnogi hibakuša razvili su kožne lezije koje nikada nisu potpuno zacijelile, čireve koji su se povremeno ponovno pojavljivali i područja hiperpigmentacije ili depigmentacije gdje je zračenje uništilo melanocite. U drugim slučajevima, ožiljci od opeklina zadobivenih na dan eksplozije pretvorili su se u masivne, otvrdnute i bolne keloide, koji su ograničavali pokretljivost i stalno podsjećali na početnu traumu. Promjene u DNK nisu bile ograničene na izazivanje raka ili deformiteta. Također su utjecale na reproduktivnu sposobnost. Mladi muškarci i žene
koji su preživjeli s nadom u obnovu obiteljskog života, otkrili su da je sterilitet još jedna nevidljiva posljedica bombardiranja. Neke žene doživjele su preranu menopauzu, dok je kod muškaraca proizvodnja spermija bila drastično smanjena ili pogođena genetskim anomalijama. Na neurološkoj razini učinci su također bili duboki. Zračenje je oštetilo živčano tkivo kod onih koji su primili visoke doze, izazivajući napadaje, probleme s motoričkom koordinacijom i kognitivno propadanje. Kod djece je razvoj mozga bio prekinut, što je rezultiralo intelektualnim poteškoćama različite težine. Ti se učinci nisu uvijek manifestirali odmah. Neki su se pojavili mjesecima ili čak godinama kasnije, što je dodatno kompliciralo medicinsko razumijevanje fenomena. Urbani krajolik Hirošime i Nagasakija, polako rekonstruiran novim materijalima, skrivao je pod svojom površinom stalnu opasnost. Radioaktivne čestice zarobljene u tlu i sedimentu rijeka nastavile su emitirati zračenje na niskim, ali štetnim razinama za one koji su radili ili živjeli u najzagađenijim područjima. Obnova tih prostora u mnogim se slučajevima odvijala bez odgovarajućeg čišćenja, izlažući čitave generacije stalnom riziku. Kako su godine prolazile, preživjeli su shvatili da bomba nije završila svoj posao na dan detonacije. Nastavila je djelovati unutar njih, mijenjajući njihove stanice, slabeći njihovu obranu, ostavljajući tragove koji se nisu mogli izbrisati. Nevidljivi neprijatelj bio je okrutniji od početne eksplozije, jer nije uništavao u trenutku, polako je izjedao, kradući snagu, nadu i vrijeme. Zračenje nije razlikovalo vojnike od civila, mlade od starih, one koji su bili u gradu zbog dužnosti ili slučajno. Bila je to osuda koja se primjenjivala jednako, ali čiji su učinci varirali nepredvidivo. Neki su ljudi živjeli desetljećima u relativnom zdravlju, dok su drugi, izloženi sličnim dozama, umrli u nekoliko godina. Ta samovolja povećavala je strah, jer nitko nije mogao predvidjeti svoju sudbinu. Duboka psihološka trauma koja se nastanila u društvu nakon bombardiranja. Za mnoge preživjele iz Hirošime i Nagasakija najnepodnošljiviji teret nije bila fizička bol, već nevidljivi teret traume. Trenutak eksplozije, sa svojim zasljepljujućim svjetlom i grmljavinom koju je nemoguće opisati, ostao je urezan u njihove umove kao trajni ožiljak. Te slike ljudi pretvorenih u siluete, zgrada koje se urušavaju u jednoj sekundi, tijela koja gore vraćale su se iznova i iznova, bez upozorenja čak i desetljećima kasnije. Sjećanje na pržeću vrućinu, razorni pritisak udarnog vala i srceparajuće krikove onih koji su preklinjali za pomoć činili su ponavljajuću sekvencu u noćnim morama Hibakuša. Mnogi su se budili usred noći okupani znojem, uvjereni da se eksplozija upravo ponovila. Osjećaj ranjivosti bio je apsolutan. Ako bi nevidljivo oružje moglo uništiti sve u trenutku, koje bi se mjesto na svijetu moglo smatrati sigurnim. Trauma se nije ograničavala samo na sjećanje na proživljeno, već i na način na koji je trebalo nastaviti dalje u opustošenom okruženju. Dan nakon bombardiranja preživjeli su morali prolaziti ulicama punim tijela, izbjegavati dimeće ostatke i podnositi miris izgorjelog mesa. Mnogi su među ruševinama tražili rodbinu ili prijatelje, pronalazeći umjesto njih neprepoznatljiva tijela ili ljudske fragmente. Ova iskustva, ponavljana tjednima tijekom spašavanja i pokapanja, ostavila su duboke emocionalne posljedice. Koncept krivnje preživjelog snažno se nastanio među Hibakušama. Mnogi su se pitali zašto su oni preživjeli dok su drugi, možda mlađi ili zdraviji, umrli. Taj osjećaj praćen nemoći što nisu mogli spasiti sve, doveo je do tihih depresija i tendencije društvenoj izolaciji. Tuga se nije izražavala otvoreno. U poslijeratnoj japanskoj kulturi patnja se morala podnositi s dostojanstvom i bez opterećivanja drugih. Trauma se hranila i neizvjesnošću oko budućeg zdravlja. Saznanje da radijacija može potaknuti bolesti godinama kasnije bilo je stalni izvor tjeskobe. Svaka groznica, svaka bol, svako opadanje kose
tumačeno je kao početak kraja. Ovo stanje stalne budnosti stvaralo je kroničnu nesanicu, lupanje srca i simptome svojstvene onome što se danas prepoznaje kao posttraumatski stresni poremećaj. U 1940-ima, međutim, nije postojala formalna dijagnoza niti specijalizirani tretmani za ovu vrstu psiholoških posljedica. Djeca koja su preživjela suočila su se s vlastitim oblikom traume. Mnogi su ostali siročad i lutali uništenim gradovima, formirajući male grupe kako bi tražili hranu ili se zaštitili. Drugi su poslani živjeti kod dalekih rođaka koji su ih povremeno tretirali kao teret. Detinjstvo je naglo prekinuto. Igre, učenje i rutine zamijenjeni su radom, glađu i strahom. Godinama kasnije ta djeca, postala odrasli, vukla su fragmentirana i zbunjena sjećanja, obilježena samoćom i gubitkom. Među odraslima, trauma se manifestirala i u obliku fizičkih reakcija na uobičajene podražaje. Zvuk aviona, iznenadni bljesak ili podrhtavanje tla mogli su izazvati napade panike. Napetost se nakupljala u tijelu, stvarajući bolove u mišićima, probavne probleme i druge psihosomatske poremećaje. Neki preživjeli razvili su kompulzivna ponašanja, paljenje i gašenje svjetala kako bi provjerili da se bljesak neće ponoviti, obsesivno provjeravanje vrata i prozora ili gomilanje hrane zbog straha od nove katastrofe. Kolektivno žalovanje bilo je otežano nedostatkom tradicionalnih pogrebnih rituala. Tisuće mrtvih kremirane su u masovnim grobnicama ili su jednostavno ostale tamo gdje su pale, a da se njihove obitelji nisu mogle oprostiti od njih. Nemogućnost obavljanja budističkih ili šintoističkih ceremonija za čast preminulih stvorila je osjećaj emocionalnog duga koji su mnogi nosili cijeli život. Bez zaključka, bol je ostala otvorena, nastavljajući se kao emocionalna rana koju je nemoguće zašiti. Kako je obnova napredovala, trauma je poprimila nove oblike. Gledanje novih zgrada kako se dižu na mjestima gdje su izgubljeni voljeni izazivalo je ambivalentne emocije. Ponos zbog oporavka, ali i bol zbog onoga što se brisalo. Neki hibakuše izbjegavali su prolaziti određenim četvrtima, nesposobni podnijeti transformaciju scena smrti u trgovačke ili stambene zone. Drugi su naprotiv nastojali ostati blizu epicentra, kao da su time čuvali vezu s onima koji su tamo pali. Američka okupacija, koja je ograničila širenje slika i svjedočanstava tijekom prvih godina, također je pridonijela emocionalnoj izolaciji. Razgovarati o bombi, njezinim učincima ili proživljenim scenama postalo je teško, ne samo zbog cenzure, već i zbog straha da neće biti shvaćeni. Tišina je postala oblik samozaštite, iako je ta tišina na kraju težila koliko i neizgovorene riječi. Trauma se, umjesto da s vremenom popusti, učvrstila duboko u sjećanju. Prijenos boli nije stao s prvom generacijom. Djeca i unuci hibakuša odrasli su slušajući isječke priča, osjećajući tišine nabijene značenjem i gledajući fizičke i emocionalne ožiljke svojih roditelja i djedova i baka. U mnogim slučajevima naslijedili su ne samo strah od radijacije, već i pogled na svijet obilježen krhkošću života i stalnom mogućnošću gubitka. Nema mjesta za slabe. Strašna kriza u japanskom zdravstvenom sustavu. S vremenom su Hirošima i Nagasaki postali mjesta gdje je medicina, onakva kakva je tada bila poznata, bila potpuno nadvladana. Bolnice koje nisu bile uništene, bile su pretrpane ranjenicima, bez dovoljno kreveta, bez kirurškog materijala, bez lijekova i s osobljem svedenim na minimum. Mnogi liječnici i medicinske sestre poginuli su istog dana eksplozije. Drugi su bili teško ranjeni, a ipak su pokušavali pomagati ostalima, boreći se s umorom, dehidracijom i vlastitim opeklinama. Oskudica resursa bila je apsolutna. Anestezija je bila toliko rijetka da su se amputacije i čišćenja rana obavljali samo uz krpu za griženje. Antibiotici, još uvijek rijetki u Japanu 1945. nisu bili dostupni većini pacijenata, a infekcije su se širile bez kontrole.
Improvizirani zavoji od tkanina skupljenih među ruševinama postajali su žarišta bakterija. Operacijske dvorane, tamo gdje su postojale, radile su bez minimalnih uvjeta sterilizacije. Zarazne bolesti pronašle su plodno tlo u tom kaosu. Dizenterija, tetanus, tuberkuloza i upala pluća odnosile su žrtve koje bi u drugim okolnostima imale priliku preživjeti. Imunološki sustav oslabljen zračenjem omogućavao je da uobičajene infekcije postanu smrtne presude. U improviziranim skloništima fizička blizina i nedostatak higijene ubrzavali su zarazu. Nedostatak pitke vode pogoršavao je situaciju. Sustavi opskrbe bili su uništeni i mnogi preživjeli pili su iz rijeke ili skupljali vodu iz kontaminiranih lokvi. Rezultat je bila epidemija gastrointestinalnih bolesti, koje su dodatno slabile one koji su se već borili za oporavak od opeklina, prijeloma ili otvorenih rana. Djeca i starci, najkrhkiji, padali su prvi. Ovoj zdravstvenoj tragediji dodano je nerazumijevanje učinaka zračenja. Najčudniji simptomi, poput gubitka kose, unutarnjih krvarenja čireva na koži, zbunjivali su čak i iskusne liječnike. Nije bilo specifičnih tretmana, nisu postojali protokoli za poništavanje oštećenja koštane srži ili unutarnjih organa uzrokovanih izlaganjem tako visokim dozama ionizirajućeg zračenja. Suočeni s nedostatkom medicinskog odgovora, obitelji su pribjegavale domaćim lijekovima, infuzijama i tradicionalnim ritualima u nadi da će ublažiti ono što znanost nije mogla izliječiti. U tjednima koji su uslijedili, broj mrtvih rastao je iz dana u dan, ne zbog novih eksplozija, već zbog nesposobnosti da se spase oni koji su preživjeli početni udar. U Hirošimi se procjenjuje da je gotovo polovica teško ranjenih umrla prije kraja kolovoza. U Nagasakiju je situacija bila slična, s bolnicama zasićenim do te mjere da su pacijenti bili u hodnicima, dvorištima, pa čak i na stepenicama, primajući minimalnu njegu. U mnogim slučajevima smrt je dolazila polako, najavljena visokom temperaturom, progresivnim slabljenjem i potpunim gubitkom apetita. Neki pacijenti, svjesni svog pogoršanja, tražili su da ih se vrati u ono što je ostalo od njihovih domova kako bi umrli blizu svojih obitelji. Drugi su umirali u samoći, okruženi strancima, dok su liječnici i medicinske sestre trčali s jedne strane na drugu, pokušavajući pomoći svima. Zdravstveni kolaps nije pogodio samo izravne žrtve bombi. Osobe kojima je bila potrebna pomoć zbog prijašnjih bolesti, kompliciranih poroda ili uobičajenih nesreća, ostale su bez pristupa bilo kakvoj pomoći. Utjecaj na javno zdravstvo bio je toliko dubok da se mjesecima svaka bolest pretvarala u ozbiljnu prijetnju životu. Vanjska pomoć sporo je stizala. Američka okupacija, koja je započela ubrzo nakon kapitulacije Japana, dala je prioritet vojnoj i znanstvenoj procjeni učinaka bombe iznad masovne medicinske pomoći. Medicinski timovi poslani od strane okupacijskih snaga liječili su neke ranjenike, ali njihovi resursi bili su ograničeni i njihova prisutnost nije kompenzirala opći kolaps lokalnog zdravstvenog sustava. Osim toga, prioritet je u mnogim slučajevima bio proučavanje učinaka zračenja, radije nego njihovo liječenje. Za Hibakuše vrijeme je postalo neprijatelj. Svaki dan bez odgovarajuće njege smanjivao je šanse za oporavak. Duboke opekline koje se nisu liječile razvijale su infekcije koje su se širile krvotokom, uzrokujući fatalne sepse. Otvoreni prijelomi bez odgovarajuće operacije ili čišćenja gangrenizirali su se, dovodeći do hitnih amputacija koje su, bez anestezije ili antibiotika, nosile visok rizik od smrti. Bol, kako fizička tako i emocionalna, intenzivirala se na mjestima gdje se obitelji nisu mogle brinuti o svojim ranjenicima. U nekim slučajevima nedostatak snage za njihov transport u bolnicu činio je da ostanu nepomični u svojim uništenim domovima, okruženi muhama i bez drugog olakšanja, osim malo vode ili vlažne krpe na čelu.
Osjećaj nemoći za onoga tko je tako vidio umiranje voljene osobe bio je jednako razoran kao i bol ranjenika. Nedostatak specijaliziranog liječenja također je značio da su mnoge fizičke posljedice ostale neispravljene. Preživjeli s opsežnim opeklinama ostali su obilježeni za cijeli život, s ožiljcima koji su ograničavali kretanje ili uzrokovali kroničnu bol. Drugi, koji su izgubili udove, morali su se prilagoditi bez odgovarajućih proteza, ovisni o rođacima ili pribjegavajući prosjačenju na ulicama gradova koji su još mirisali na pepeo. Hibakusha, mračna povijest preživjelih koji su pretrpjeli diskriminaciju. Nakon početnog užasa i dugog niza smrti zbog ozljeda i bolesti, Hibakusha, naziv kojim su se počeli identificirati preživjeli iz Hirošime i Nagasakija, suočili su se s drugačijim neprijateljem, tišim i razornijim društvenim odbacivanjem. U naciji koja se pokušavala fizički i moralno oporaviti, na ozračene se počelo gledati ne kao na žrtve, već kao na nositelje nevidljive prijetnje. Strah od radijacije bio je dubok i u velikoj mjeri potpirivan dezinformacijama. Nije se točno znalo kako se njezini učinci prenose. Mnogi su vjerovali da Hibakusha mogu zaraziti radijacijom one oko sebe, bilo fizičkim kontaktom, zajedničkim životom ili čak samom blizinom. Znanstveno neznanje, uz službenu šutnju nametnutu tijekom američke okupacije, potaknulo je iskrivljenu i opasnu percepciju. Poslijeratna cenzura odigrala je ključnu ulogu u ovom fenomenu. Okupacijske snage zabranile su širenje eksplicitnih fotografija, izravnih svjedočanstava i studija koje su detaljno opisivale razmjere tragedije. Svrha je bila dvostruka: izbjeći preispitivanje legitimnosti uporabe bombi i kontrolirati međunarodni narativ. Posljedično, velik dio japanskog društva nije znao stvarne razmjere učinaka radijacije, a taj informacijski vakuum ispunjen je glasinama, strahovima i predrasudama. U nepogođenim gradovima Hibakusha su bili predmet sumnje. Pronalaženje posla postalo je teško. Neki poslodavci su se bojali da će ih krhko zdravlje spriječiti u dugoročnom radu, drugi su vjerovali da bi se mogli ozbiljno razboljeti u bilo kojem trenutku, stvarajući troškove tvrtki. U mnogim slučajevima odbijanje se nije izražavalo otvoreno. Maskiralo se neodređenim ispričama ili izgovorima, ali rezultat je bio isti: ekonomska i društvena izolacija. Stigma se proširila i na osobne odnose. Mnoge obitelji protivile su se tome da njihova djeca stupe u brak s Hibakushom zbog straha da će se djeca roditi s deformitetima ili nasljednim bolestima. Iako znanost nije podupirala sva ta vjerovanja, popularna percepcija pretvorila ih je u stvarne barijere. Nemali broj zajednica se raspao zbog tog pritiska, a neki preživjeli odlučili su sakriti svoje stanje kako bi izbjegli odbacivanje. U Hirošimi i Nagasakiju diskriminacija nije dolazila samo od onih koji su živjeli daleko. Čak i unutar samih zajednica preživjelih stvarale su se podjele između onih koji su bili bliže epicentru i onih koji su pretrpjeli manja oštećenja. Stupanj izloženosti pretvarao se u nevidljivu etiketu koja je određivala s kim se dijeli stanovanje, hrana ili posao. Neznanje o radijaciji izazvalo je i iracionalno ponašanje. Bilo je onih koji su izbjegavali piti vodu ili jesti proizvode iz bombardiranih područja, vjerujući da su zauvijek kontaminirani. Na tržnicama i sajmovima trgovci iz drugih regija odbijali su kupovati robu uzgojenu u okolici Hirošime ili Nagasakija, što je dodatno osiromašilo lokalne poljoprivrednike i produžilo ekonomsku marginalizaciju. Ova stigma nije utjecala samo na praktični život Hibakusha, već je pogoršavala njihove emocionalne posljedice. Samo preživljavanje već je značilo nošenje nepodnošljivih sjećanja i straha od bolesti. Tome se pridodao teret toga što ih se doživljavalo kao prijetnju ili društveni teret. Mnogi su se povukli u zatvorene krugove, ograničavajući svoje interakcije na neophodni minimum i izbjegavajući govoriti o svom iskustvu. Šutnja, nametnuta prvo cenzurom, a potom strahom od odbacivanja, postala je druga osuda.
Službena dezinformacija imala je dugotrajan učinak. Godinama japanska vlada nije provodila jasne javne politike za zaštitu i brigu o hibakušama. Prve ekonomske i medicinske pomoći stigle su kasno i u nekim slučajevima bile uvjetovane dokazivanjem izravne izloženosti bombi, što je izazivalo sporove i sumnje među samim preživjelima. Borba za pravno priznanje i odštetu trajala bi desetljećima, prisiljavajući mnoge da ponovno proživljavaju svoju traumu u hladnim i dugotrajnim birokratskim procesima. U međuvremenu, znanstvena istraživanja koja su provodili američki i japanski timovi, iako su napredovala u razumijevanju učinaka radijacije, nisu se uvijek prevodila u edukativne kampanje za širu javnost. Znanje je ostajalo zatvoreno u tehničkim izvješćima i laboratorijima, dok je stanovništvo nastavilo hraniti mitove i strahove. Od kraja 1940-ih neki hibakuša počeli su se organizirati u udruge kako bi branili svoja prava i širili istinite informacije o svojoj situaciji. Međutim, kulturni otpor otvorenom razgovoru o bombi otežavao je te napore. U zemlji obilježenoj porazom i nacionalnim poniženjem, mnogi su radije gledali naprijed i izbjegavali sve što bi podsjećalo na uništenje. Stigmatizacija ozračenih nije bila ograničena samo na neposredno poratno razdoblje. Čak i desetljećima kasnije, 1960-ih i 1970-ih, i dalje su postojali slučajevi radne i društvene diskriminacije preživjelih. Iako su se zakoni o naknadi s vremenom poboljšali, težina kulturnih predrasuda nije potpuno nestala, a neki hibakuša odabrali su umrijeti bez otkrivanja svoje priče, kako bi zaštitili svoju djecu i unuke od društvenih posljedica. Poteškoće politike i kriza japanske infrastrukture. U poraženom Japanu 1945. godine teret atomskih bombi nije pao samo na uništene gradove i tijela preživjelih. Pao je i na oslabljeno političko tkivo, prisiljeno upravljati katastrofom bez presedana usred strane okupacije te potpunog ekonomskog i društvenog kolapsa. Pitanje Hirošime i Nagasakija postalo je od prvog trenutka neugodan problem s kojim se japanska vlada nije bila u stanju suočiti na otvoren i učinkovit način. Bezuslovna kapitulacija, potpisana 2. rujna 1945. stavila je Japan pod vlast vrhovnog zapovjedništva savezničkih snaga na čelu s generalom Douglasom MacArthurom. Ova vojna okupacijska vlada imala je apsolutnu kontrolu nad administracijom, komunikacijama i javnim politikama. Svaki pokušaj Japana da se pozabavi posljedicama bombi bio je podložan odobrenju ili cenzuri američkih vlasti. U tom kontekstu prioriteti okupacije bili su jasni: stabilizirati zemlju, izbjeći društveni kolaps i, prije svega, osigurati da Japan ponovno ne postane vojna sila. Humanitarna pitanja proizašla iz bombi ostala su u drugom planu pred tim strateškim ciljevima. Hirošima i Nagasaki postali su prostori znanstvenog i vojnog interesa, a ne scenariji prioritetne pažnje za njihove stanovnike. Kontrola informacija bila je jedna od prvih prepreka. Od prvih dana SCAP je nametnuo stroga ograničenja japanskom tisku, zabranjujući objavljivanje eksplicitnih fotografija učinaka bombi i ograničavajući cirkulaciju izravnih svjedočanstava hibakuša. Svrha je bila spriječiti međunarodno, a posebno japansko javno mnijenje, da dovede u pitanje legitimitet uporabe tog oružja. To je imalo razoran učinak na sposobnost preživjelih da učine svoju situaciju vidljivom i traže pomoć. Japanska vlada, oslabljena i pod stranim nadzorom, nije imala autonomiju za razvoj programa pomoći. Čak su se i lokalne inicijative, poput privremenih bolnica ili kampanja distribucije hrane, suočavale s birokratskim preprekama i strogim proračunskim ograničenjima. Obnova Hirošime i Nagasakija započela je polako, ali bez cjelovitog plana koji bi se bavio zdravstvenom i društvenom dimenzijom katastrofe. Godinama su gradovi postojali s vidljivim ruševinama, improviziranim nastambama i infrastrukturom nesposobnom da uzdržava cijelo raseljeno stanovništvo.
Nedostatak resursa nije bio jedini problem. Postojala je i politička nevoljkost da se otvoreno govori o posljedicama bombe, dijelom kako se ne bi zategnuli odnosi sa SAD-om, a dijelom jer je samo japansko vodstvo bilo zainteresirano za projiciranje slike brzog i urednog oporavka. Javno priznavanje razmjera katastrofe značilo bi priznati da deseci tisuća građana i dalje žive u nesigurnim uvjetima, bolesni i marginalizirani, što bi moglo potkopati kolektivni moral i legitimitet novog političkog poretka. Na međunarodnom planu Hirošima i Nagasaki postali su simboli kojima Japan nije mogao slobodno upravljati. Za neke zemlje bili su dokaz brutalnosti modernog ratovanja i potrebe za zabranom nuklearnog oružja. Za druge su bili argument da je bomba ubrzala kraj sukoba i spasila živote izbjegavanjem kopnene invazije. U toj debati glas Japana ostao je u drugom planu, uvjetovan ovisnošću o pomoći i nadzoru Sjedinjenih Država. Na unutarnjoj razini političke tenzije manifestirale su se i u natjecanju za resurse. Pogođeni gradovi zahtijevali su prioritetnu pažnju, ali su i druge regije zemlje bile u ruševinama od konvencionalnih bombardiranja i zahtijevale su sredstva za vlastitu obnovu. To je izazivalo ogorčenje i podjele. Bilo je onih koji su Hirošimu i Nagasaki vidjeli kao iznimne slučajeve koji zahtijevaju drugačiji tretman i drugih koji su smatrali da je cijeli Japan patio i zaslužio istu razinu pomoći. Pravno priznanje Hibakusha kao skupine s posebnim pravima trajalo je godinama. Tek 1950-ih počeli su se provoditi zakoni za pokrivanje njihovih medicinskih troškova i dodjelu naknada, a i tada je proces bio obilježen restriktivnim kriterijima koji su izostavili mnoge preživjele. Činjenica da se morala dokazati izravna izloženost bombi za pristup određenim pogodnostima stvarala je hladnu i distanciranu birokraciju, koja je prisiljavala pogođene da iznova proživljavaju svoju traumu u svakom postupku. U međuvremenu, nuklearne sile koristile su podatke dobivene u Hirošimi i Nagasakiju za usavršavanje svojih programa naoružanja. Studije o učincima zračenja koje su financirale i nadzirale Sjedinjene Države putem Komisije za žrtve atomske bombe imale su dvostruku svrhu: razumijevanje zdravstvenih rizika i istovremeno dobivanje strateških informacija za budući vojni razvoj. Za Hibakushe je to značilo da je njihova patnja bila predmet analize, ali ne nužno i rješenja. Politička poteškoća u suočavanju s posljedicama Hirošime i Nagasakija nije ležala samo u vanjskoj ovisnosti, već i u napetosti između sjećanja i zaborava. S jedne strane postojali su sektori društva i politike koji su željeli očuvati sjećanje kao upozorenje protiv nuklearnog rata. S druge strane postojao je pritisak da se krene naprijed, gradi i ostavi prošlost iza sebe, čak i ako je to značilo utišavanje glasova onih koji su još uvijek živjeli pod sjenom zračenja. U toj nestabilnoj ravnoteži Hibakushe su postale neugodni svjedoci za državu. Samo njihovo postojanje podsjećalo je na poglavlje koje su mnogi željeli zatvoriti. Izgubljena čast, kapitulacija Japana i neugodna figura cara Hirohita. Nakon atomskih bombi i objave rata Sovjetskog saveza Japanu 8. kolovoza 1945. japanski vojni vrh suočio se s neviđenom dilemom. Najradikalniji sektori glavnog stožera zagovarali su nastavak borbe, nadajući se da će nanijeti dovoljno gubitaka eventualnoj savezničkoj invaziji kako bi pregovarali o boljim uvjetima. Međutim, strateška stvarnost bila je neizbježna. Američka pomorska i zračna moć smanjila je obrambenu sposobnost zemlje na minimum, a prijetnja novim atomskim bombama, zajedno sa sovjetskim ulaskom, poništila je svaku opciju produljenog otpora. Car Hirohito, središnja i božanska figura prema japanskoj državnoj ideologiji, prekinuo je tradiciju suzdržavanja od izravnih političkih odluka. Na sastanku Vrhovnog vijeća za vođenje rata izrazio je želju za prihvaćanjem kapitulacije prema uvjetima Potsdamske deklaracije, uz uvjet da se poštuje institucija carstva. Ova osobna intervencija bila je odlučujuća,
jer su se mnogi vojni zapovjednici držali ideje o konačnoj bitci na nacionalnom teritoriju. Govor koji je Hirohito snimio, zapamćen kao povijesni Dual Voice Broadcast ili govor draguljnog glasa, emitiran je putem radija 15. kolovoza 1945. označavajući prvi put da je narod čuo carev glas. Na ceremonijalnom i arhaičnom jeziku nije izravno spomenuo riječ kapitulacija, ali je jasno dao do znanja da Japan mora podnijeti nepodnošljivo kako bi spasio živote i omogućio obnovu zemlje. Kako bismo razumjeli težinu priopćenja, prepisat ćemo dio koji je šokirao japansko društvo kada je car priopćio da duboko smo analizirali opće svjetske trendove i trenutnu situaciju u carstvu, te smo odlučili poduzeti izvanredne mjere kako bismo okončali ovu situaciju. Ovime obavještavamo naše lojalne i odane podanike. Naredili smo carskoj vladi da priopći vladama Sjedinjenih država, Velike Britanije, Kine i Sovjetskog saveza da carstvo prihvaća uvjete njihove zajedničke deklaracije. Borba za dobrobit naših podanika te dijeljenje prosperiteta i sreće svih naroda bila je svečana dužnost naslijeđena od naših carskih predaka i vodeće načelo koje smo branili. Zapravo, naša odluka o objavi rata Sjedinjenim državama i Velikoj Britaniji donesena je s iskrenom namjerom da se zajamči samoodržanje carstva i stabilnost Istočne Azije. Nikada nije bila naša želja povrijediti suverenitet drugih naroda, niti proširiti naš teritorij. Zatim je poglavar Japanskog carstva, jedne od najponosnijih nacija koje je sunce obasjalo, objavio da je sve izgubljeno. Međutim, nakon 4 godine rata, unatoč hrabrim naporima naših kopnenih i pomorskih snaga, marljivosti naših državnih službenika i predanoj službi naših 100 milijuna podanika, ratna situacija nije nužno bila povoljna za Japan. Štoviše, opći svjetski trendovi nisu nam išli u prilog. Osim toga, neprijatelj je počeo koristiti novu i okrutnu bombu, uzrokujući golemo i neselektivno razaranje, čiji razmjeri nadilaze sve procjene. Ako se nastavimo boriti, to ne bi rezultiralo samo kolapsom i konačnim uništenjem japanske nacije, već bi dovelo i do potpunog izumiranja ljudske civilizacije. Kako ćemo onda zaštititi milijune naših podanika i okajati svoje grijehe pred duhovima mojih carskih predaka? Iz tog razloga naredili smo carstvu da prihvati uvjete zajedničke deklaracije. Unutarnja reakcija bila je složena. Tisuće vojnika i časnika, nesposobni prihvatiti poraz, počinili su samoubojstvo ili su sudjelovali u pokušajima državnog udara kako bi spriječili emitiranje carske poruke. Međutim, emisija je održana i u roku od nekoliko sati prestala je većina japanskih vojnih operacija. Dana 2. rujna 1945. na bojnom brodu u SS Missouri, ministar vanjskih poslova Mamoru Shigemitsu i general Yoshijiro Umezu potpisali su akt o kapitulaciji pred generalom Douglasom MacArthurom i predstavnicima savezničkih sila. Američka okupacija, predvođena MacArthurom kao vrhovnim zapovjednikom savezničkih sila, bila je neviđeno iskustvo u modernoj povijesti Japana. Cilj joj je bio demilitarizirati i demokratizirati zemlju. Ustav iz 1947. ukinuo je sposobnost Japana da objavljuje rat i uspostavio parlamentarni sustav s općim pravom glasa, uključujući žene. Lik Hirohita sačuvan je kao simbol države, ali bez stvarne političke moći, te je izdana poznata Deklaracija o čovječnosti u kojoj se odrekao svog božanskog statusa. Materijalna i društvena obnova okupiranog Japana uključivala je raspuštanje vojske, čistku militarističkih vođa, agrarne reforme i uvođenje obrazovnog sustava temeljenog na demokratskim načelima. Gradovi razoreni ratom, posebno Hirošima i Nagasaki, postali su epicentri pacifističkog pokreta, dok je zemlja započinjala proces gospodarskog rasta koji će je u nekoliko desetljeća pretvoriti u svjetsku industrijsku silu. Heroji ili zločinci, priča Sjedinjenih država za opravdanje brutalnog masakra. Od trenutka kada je vijest o Hirošimi obišla svijet, odluka o uporabi atomske bombe postala je jedan od najkontroverznijih čina suvremene povijesti.
Za vladu Sjedinjenih država, koju je tada vodio predsjednik Harry S. Truman, službeni narativ morao je biti čvrst, jasan i sposoban izdržati kako međunarodni nadzor, tako i unutarnje sumnje. Opravdanje je brzo izgrađeno. Bombe su bile potrebne kako bi se ubrzao kraj rata i spasile stotine tisuća života, izbjegavajući kopnenu invaziju na Japan. Ovaj argument, koji su ponavljali visoki vojni i politički zapovjednici, oslanjao se na projekcije koje je izradio američki glavni stožer. Prema tim procjenama, konvencionalna invazija, planirana kao dio operacije Downfall, mogla je stajati i do 1 milijun žrtava među američkim i japanskim vojnicima, ne računajući civilne žrtve. Tvrdilo se da je bomba iznudila brzu i bezuvjetnu kapitulaciju, izbjegavajući mnogo veće krvoproliće. U službenoj retorici, Hirošima i Nagasaki nisu prikazani kao čin kazne, već jako pragmatična odluka, bolna, ali nužna, kako bi se okončao sukob koji je već odnio desetke milijuna života. Poruka je pojačana idejom da je Japan pokazao žestok, pa čak i smrtonosan otpor, kao u bitkama za Iwo Jimu i Okinavu, gdje su se japanske trupe borile do posljednjeg čovjeka, a civili su se žrtvovali umjesto da se predaju. U tom kontekstu uporaba najmoćnijeg oružja ikada stvorenog predstavljena je kao jedini način da se slomi japanska vojna volja. Ujedno, opravdanje je izgrađeno i na temeljima geopolitičke moći. Bacanje bombi nije bilo usmjereno samo na Japan, već na cijeli svijet, a posebno na Sovjetski savez, koji je Japanu objavio rat 8. kolovoza 1945. Pokazivanje razorne moći bombe bilo je dijelom izravna poruka novom strateškom rivalu na poslijeratnoj sceni. Hirošima i Nagasaki postali su nehotice pozornice na kojima se projicirala tehnološka i vojna nadmoć Sjedinjenih država. Za američko javno mnijenje opravdanje je pronašlo plodno tlo. Rat na Pacifiku bio je obilježen epizodama ekstremne brutalnosti i propagandom koja je dehumanizirala neprijatelja. Većina Amerikanaca vidjela je Japan kao odgovornog za rat zbog napada na Pearl Harbor i zločina počinjenih u Aziji. Tako je. Kada je Truman najavio bombardiranje Hirošime u televizijskom priopćenju, velik dio stanovništva to primio s olakšanjem, pa čak i slavljem, tumačeći da je rat konačno pred kraj. Međutim, u Japanu je priča bila sasvim drugačija. Stanovništvo, utonulo u šok i razaranje, vidjelo je u bombama čin neselektivnog uništenja, napad usmjeren protiv nemoćnih civila. Propaganda japanske države prije kapitulacije pokušala je iskoristiti taj osjećaj kako bi mobilizirala konačni otpor, opisujući bombe kao nehumano oružje koje treba ojačati borbeni duh. No, nakon kapitulacije, cenzura okupacije spriječila je da se ova verzija šire proširi izvan zemlje. Na međunarodnom planu političko opravdanje Sjedinjenih država primljeno je s mješavinom prihvaćanja i zabrinutosti. Saveznici poput Ujedinjenog kraljevstva i Australije podržali su odluku, smatrajući je dijelom zajedničkog napora za završetak rata. Drugi su pak izrazili zabrinutost zbog etičkih implikacija uporabe oružja koje u sekundi briše cijele gradove. Sovjetski savez, dok je javno osuđivao razaranje, razumio je implicitnu poruku i ubrzavao vlastiti nuklearni program. S vremenom se službeno opravdanje počelo suočavati s dubljim preispitivanjem. Neki povjesničari i visoko rangirani vojni časnici, čak i ličnosti koje su sudjelovale u planiranju rata, istaknuli su da je Japan već bio oslabljen do točke kapitulacije prije kolovoza 1945. zbog pomorske blokade, uništenja infrastrukture i ulaska SSSR-a u sukob. Tvrdili su da je bomba, više nego neizbježno sredstvo, bila demonstracija sile i čin namijenjen oblikovanju poslijeratnog svjetskog poretka. Ipak, desetljećima je dominantni narativ u Sjedinjenim državama ostao gotovo nepromijenjen. U školskim udžbenicima, u komemorativnim govorima i u popularnoj kulturi, Hirošima i Nagasaki pojavljivali su se kao tragične, ali nužne epizode. Ovaj pristup imao je svrhu očuvanje moralnog legitimiteta zemlje
u trenutku kada se postavljala kao vođa slobodnog svijeta pred sovjetskom prijetnjom. U Japanu poteškoće u suprotstavljanju tom narativu bile su uzrokovane i poslijeratnom političkom ovisnošću i samom potrebom za obnovom. Otvoreno govorenje o bombama podrazumijevalo je otvaranje neugodnih rasprava o vojnim i diplomatskim odlukama same japanske vlade, koja je produljila rat izvan svake nade u pobjedu. Ova djelomična šutnja ostavila je Hibakuše u dvosmislenom prostoru, priznate kao žrtve, ali rijetko stavljene u središte globalne političke rasprave. Međunarodne reperkusije i promišljanja koja je ostavila humanitarna kriza. Upotreba atomskih bombi na Hirošimu i Nagasaki otvorila je, na brutalan način, novo poglavlje u povijesti ratovanja, mogućnost uništavanja čitavih gradova u trenutku, bez razlike između boraca i civila. Izvan političkog i vojnog opravdanja, čin je postavio etička pitanja magnitude s kojom se svijet još nije suočio. Može li se smatrati legitimnim napad koji uništava desetke tisuća ljudi u sekundi? Je li prihvatljivo odlučivati o sudbini cijelog stanovništva prema strateškim kriterijima? U danima i tjednima nakon bombardiranja počeli su se javljati kritički glasovi, iako su mnogi brzo utišani ili minimizirani. Među njima neki znanstvenici s projekta Manhattan, odnosno američkog programa koji je razvio bombu, izrazili su duboku zabrinutost zbog načina na koji je oružje korišteno. Takozvani Frankov izvještaj, izrađen prije bacanja, upozoravao je na moralne i diplomatske posljedice uporabe bombe protiv naseljenih gradova. Njegovi autori predlagali su demonstraciju na nenastanjenom mjestu kao upozorenje. Ova je preporuka zanemarena, a konačna odluka odabrala je izravnu uporabu s trenutnim i razornim učinkom. S humanitarne točke gledišta bombe nisu samo uništile infrastrukturu i ljudske živote, već su ostavile nasljeđe dugotrajne patnje koja za mnoge predstavlja neoboriv argument protiv njihove uporabe. Trenutna smrt bila je paradoksalno najblaža od posljedica. Oni koji su preživjeli suočili su se s nepodnošljivim opekotinama, smrtonosnim bolestima, urođenim malformacijama u sljedećim generacijama i društvenom stigmom koja ih je izolirala desetljećima. Linija koja dijeli vojnu pobjedu od moralnog zločina postala je opasno zamagljena. Na međunarodnom planu reperkusije su bile trenutne i složene. S jedne strane, bombe su ubrzale kapitulaciju Japana i kraj Drugog svjetskog rata, što je za mnoge savezničke zemlje potvrđivalo njihovu upotrebu. S druge strane, izazvale su rastuću zabrinutost o budućnosti oružanih sukoba. Ako jedna nacija može izbrisati gradove jednim napadom, što bi spriječilo druge da traže isti kapacitet? Hirošima i Nagasaki nisu označili samo kraj rata, već i početak utrke u naoružanju bez presedana. Sovjetski savez, koji je ušao u rat protiv Japana samo dan prije Nagasakija, brzo je shvatio implicitnu poruku. Atomska moć nije bila samo oružje protiv neprijatelja u ratu, već i alat geopolitičkog pritiska. U mjesecima koji su uslijedili, Moskva je ubrzala svoj nuklearni program, potaknuvši natjecanje koje će definirati hladni rat. Bomba je tako postala simbol moći i stalna prijetnja čovječanstvu. Etičke reperkusije proširile su se na međunarodne ugovore i konvencije. U godinama koje su uslijedile, raspravljalo se o potrebi postavljanja jasnih granica u uporabi nuklearnog oružja. Ali politička stvarnost bipolarnog svijeta otežala je bilo kakav obvezujući sporazum. Ujedinjeni narodi, osnovani 1945. s ciljem promicanja mira, vrlo brzo su se našli pred dilemom kako tretirati tehnologiju koja je nudila odvraćanje i uništenje u istoj mjeri. U Japanu se etička rasprava isprepletala s nacionalnom boli. Gradovi Hirošima i Nagasaki polako su obnovljeni, ali su se također transformirali u centre sjećanja i aktivizma protiv nuklearnog oružja. Svaka obljetnica bombardiranja bila je i ostaje do danas podsjetnik na to što je na kocki kada čovječanstvo pokuša prijeći određene moralne granice.
Hibakusha su svojim izravnim svjedočanstvom postali nevoljni glasnogovornici poruke koja je nadilazila japanske granice, upozorenje da nuklearni rat ne razlikuje krive od nevinih. Svijet se međutim nije kretao u bloku prema ukidanju ove vrste naoružanja. Naprotiv, demonstracija moći iz 1945. potaknula je nekoliko sila da razviju vlastite bombe. Ujedinjeno kraljevstvo, Francuska, Kina, pa čak i manje zemlje poput Izraela ili Indije, s vremenom su se pridružile popisu nacija s nuklearnim kapacitetom. Etika je ostala podređena strateškoj logici. Posjedovanje bombe postalo je jamstvo međunarodnog poštovanja i sigurnosti od vanjskih prijetnji. Nedostatak humanitarnog razmatranja 1945. otvorio je raspravu koja je i danas aktualna. Neki zagovornici odluke inzistiraju na tome da je uporaba bombi spasila živote izbjegavanjem kopnene invazije. Njihovi kritičari uzvraćaju da se vojni cilj mogao postići drugim sredstvima te da je odabir gusto naseljenih gradova kao cilja bio u biti čin masovnog istrebljenja. Između oba stava proteže se sivo područje gdje se povijest, politika i etika neraskidivo isprepliću. U tom smislu, Hirošima i Nagasaki više su od povijesnih epizoda. Oni su trajna upozorenja. Oni su dokazi da se čovječanstvo, dosežući nove razine razorne moći, također suočava s moralnim dilemama koje se ne mogu riješiti samo strateškim izračunima. Slike tijela, zgrada pretvorenih u prah i generacija obilježenih radijacijom i dalje prozivaju nacije, podsjećajući ih da vojna pobjeda ne znači uvijek pravdu ili legitimitet.